Pitanje postavit će uvaženi zastupnik Krešo Beljak. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine predsjedniče Vlade Republike Hrvatske. Nisam se dogovorio sa gospodinom kolegom Buljom, ali imam eto slično pitanje na tragu onoga što je on rekao. Ja bih pitao poštovanog predsjednika Vlade, a onda i sve ministre, da li imate podatke koliko je stanovnika iselilo iz Hrvatske u posljednjih godinu dana? Postoje li vama dostupni podaci o strukturi tih novih hrvatskih iseljenika, prije svega o onoj dobnoj i obrazovnoj? Da li namjeravate nešto poduzeti kako bi se ne samo zaustavilo iseljavanje koje je u zadnje vrijeme poprimilo dramatične razmjere, jeste li svjesni da će se, nastavi li se ovakav trend, uskoro starosna struktura stanovništva nepovratno narušiti te ćemo u skoroj budućnosti nažalost morati uvoziti stanovništvo kako bi mirovinski i drugi fondovi uopće mogli normalno funkcionirati? Drugim riječima, ne poduzme li Vlada Republike Hrvatske nešto i to hitno, uskoro neće biti dovoljno aktivnog stanovništva koje plaća poreze iz kojih se onda posredno isplaćuju plaće i mirovine. A to znači da će se državni sustav naći pred slomom i nepovratno uništiti. Molim vas da što prije imenujete krizni demografski stožer, da okupite vodeće demografe i ostale stručnjake kako bi vama pomogli da progledate kada već nisu gledale sve bivše Vlade Hrvatske u zadnjih puno godina. Ne učinite li to i to hitno, možda već sljedeća Vlada neće nažalost imati što za poduzeti. Hvala lijepa. Hvala. Odgovorit će uvaženi predsjednik Vlade Andrej Plenković. Hvala lijepa kolega Beljak na ovom pitanju koje je na tragu ambicija ove hrvatske Vlade da pitanje demografije, iseljavanja stavi u fokus našega rada. Stoga smo i proširili nadležnosti ministarstva koje se bavilo socijalnom politikom na demografiju, mlade i obitelj. Jedna od prvih upita koje sam postavio kao predsjednik Vlade, da li imamo zaista pouzdan, verificiran podatak koliki je broj hrvatskih ljudi proteklih godina napustio Hrvatsku. Ti podaci variraju, nitko nema u ovom trenutku precizan podatak, ali ćemo u vrlo skorom razdoblju učiniti sve da s njim budemo temeljito upoznati. Mi smo na programu kojeg smo radili u izbornoj kampanji stavili veliki akcent na to da Hrvatska u sljedeće 4 godine ostvari gospodarski rast i razvoj. Po nama, to je onaj jedini ključni glavni preduvjet sa otvaranjem novih radnih mjesta, sa perspektivom za mlade ljude koji će osigurati preduvjete za ostanak naših ljudi, a ne za korištenje jedne od temeljnih sloboda Europske unije, a to je sloboda kretanja ljudi za odlazak iz Hrvatske. To je naš cilj. Jesmo za otvorene granice, jesmo za mobilnost, jesmo za mogućnost da naši ljudi traže kvalitetnija radna mjesta i na velikom tržištu od 500 milijuna ljudi, ali jesmo i za to da naši ljudi imaju uvjete života ovdje. Takva je politika i svih drugih članica Europske unije. Stoga će upravo novo ministarstvo kojem je na čelu kolegica Murganić imati prioritetno usmjerenje da se bavi tom temom, da demografija, da ostanak naših ljudi u ruralnim krajevima iz kojih je prema onome što vidimo najvidljiviji trend odlaska jer je tamo manji broj ljudi i brzo se osjeti da li je netko spremio svoje kofere i otišao prema Austriji, Njemačkoj ili nekoj drugoj zemlji zapadne Europe. Takav trend nastojat ćemo zaustaviti mjerama koje će imati prije svega gospodarski karakter, koji će imati svoj karakter za kvalitetnije i bolje pronalaženje radnih mjesta budućnosti i mislim da tu suradnja sa svim strankama, vi dolazite iz Hrvatske seljačke stranke koja ja vjerujem posebno zainteresirana da na hrvatskom selu ostanu ljudi, da tu možemo kvalitetno surađivati i sa vašim kolegama na županijskim i lokalnim razinama. Rekao bih samo na kraju odgovora na ovo pitanje gospodinu Jovanoviću koji je eto govorio o dvostrukim kriterijima, neka malo pogleda SDP i u svoje dvorište, imate i vi vaših članova, vaših gradonačelnika koji su osuđeni za zloupotrebu položaja, koji su ostali na svojim mjestima čak nekada
i na ponovnim izborima. Prema tome, teze o dvostrukim kriterijima najprije riješite u vlastitom dvorištu, onda ih govorite nekom drugom. Hvala. Uvaženi zastupnik Krešo Beljak, izvolite. Hvala lijepa na odgovoru. Lijepo govorite, kao pravi političar, ali ja vas molim, pošto sam ja političar, ali sam istovremeno i geograf i znam nešto o tome. I znam ljude koji znaju nešto o tome. Molim vas da maknete politiku iz tog pitanja. Ovo nije pitanje za politiku nego za struku. Hrvatski narod je preživio 1000 godina pod tuđincima. Preživjeli smo i Tatare, preživjeli smo Saracene, preživjeli smo mletačku torturu, tursku torturu, ugarsku torturu, pa ako hoćete i srpsku torturu. Nemojte dopustiti da hrvatski narod ne preživi svoju vlastitu Vladu, nažalost u najvećoj mjeri u zadnjih 25 godina HDZ-ovu Vladu. Vi ste novi u tome. Apeliram na vas, na vaše kolege i vaše stranačke prijatelje, profesore, sveučilišne profesore, da ih sad tu ne spominjem, znate o kome se radi. O profesoru Štercu, o profesoru Akrapu, o profesoru Gelu. Napravite krizni stožer i kojeg izbacite politiku. Ne može politika donijeti dobroga ovom pitanju, odnosno pitanju opstanke hrvatskog naroda. Jer da je mogla, već bi to napravila. To je jednostavno tako. Dakle, ovo je apel da se napravi krizni stožer i da se nešto poduzme. Reći ću vam samo jedan primjer iz povijesti. Nakon turske vladavine Slavonija je ostala prazna. Nije se nitko tamo htio doseliti jer je neka politika rekla da to tako treba biti. Nego su stručni ljudi u tadašnjoj Austro-ugarskoj monarhiji davali povlastice i na 30 godina oslobađanje svih poreza i svega što je bilo moguće kako bi privukli ljude iz cijele Austro-ugarske monarhije, Češke, Mađarske, Njemačke, dakle Bavarske, pa čak i naše stanovništvo iz Bosne i Hercegovine koja je ostala pod Turcima, kako bi ih privoljeli da dođu živjeti u Slavoniju. Slavonija ima već velikih problema, nažalost Lika, Dalmatinska zagora je prije 30 godina bila u sličnim problemima i bojim se da smo nepovratno izgubili stanovništvo u tim našim hrvatskim pokrajinama. Molim vas stoga da uvažite ovaj apel ne politike nego struke i da struku aktivno uključite u rješavanje ovog možda i najvećeg problema koji je hrvatski narod imao u svojoj povijesti.